Zrak je moga svjetla. Predragi moji, ostanite u miru. S vama sam u svakom trenutku. Oblikujem vas, jačam, vodim i branim. Čuvajte u srcu predagoceni biser osobnog poziva da živite u dubokoj intimnosti života sa svojom nebeskom majkom. Ne dajte se zaustaviti zamkama mog protivnika. U ovim vremenima on ima veliku moć jer osjeća da je već blizu trenutak njegovog poraza. Postanite stoga vi zrake mog svjetla, koje posuda šire objavu moje nove zore. Rasvjetlite gusto tamo svojih dana svjetlošću vjere i svetosti. Neka na jalovu pustoš svijeta siđu vaše zrake, da ga širom rastvorite k novom proljeću života i ljepote. Neku praznine toliki srdaca uđu vaše zrake i ispune ih ljubavlju i povjerenjem. Nek se među gustom tamon toliki duša izdignu vaše zrake i otvore ih životu milosti i intimnog sjedinjenja s Bogom. Neka crnom očaju toliki moj jadni sinova vaše zrake donesu nježni melem utjehe i nade, ljubavi i milosrđa. Vi ste zrake svjetla mog bezvješnog srca. Vi ste svjetlost majke koja želi sve dovesti k Isusu da bi ih spasila njegova božanska i milosrdnja ljubav. U ovim vas vremenima pozivam da rasvjetite cijelu zemlju, tako ću pomoću vas izvesti bolni prilaz k novom dobu koje vas čeka i koje ja svaki dan stvaram u dubini svog bezgješnog srca.